Nalazimo se u Kaštel Starome na povijesnom trgu koji je star negdje 400-500 godina. Najstariji objekat je 500 godina ova kula. Kuće su između 300 i 400. Sve je kamen, kao što vidite, drvo. Tu je tamo nekakav detalj u metalu. I onda je na jedan put osvano ovaj beton nakon završenih radova koji su rađeni po pitanju odvodnje. Odvodnja koja je valjda uredno riješena s donje strane, u tu struku ne ulazimo. Iako ljudi kažu da je dosta, dobar dio starih cijevi ostao i dalje tu, a bila je prilika da se i to zamijeni. Došao je beton. Taj beton, osim što je betonizirao ovaj trg, on je betonizirao kompletno cijelo mjesto, sve ulice, sve dvije glavne štrade i sve poprečne ulice. Ujedno, onaj ko je to sve skupa arhitektonski osmislio, stavljeno je, odvodnja je napravljena u formi nekih takvih lesnica koje jedva mogu suze skupiti, a kamoli da skupi kišu koja pada ovdje, pogotovo na jesen danima. Neko nije računao u tu količinu odvodnje da ovi krovovi nemaju i ne smiju imati zabranjeno da imaju oluke. Dakle, tu je moja stara kuća, ja ne smijem staviti oluk jer je tako izvorno građeno. E sada, kad zbrojite površinu ulica i površinu trga i zbrojite sve površine krovova, ovo nema šanse da ovo pokupi vodu kad počnu kiše. Tako da ja unaprijed savjetujem vatrogascima da se nekako organiziraju jače kad pada kiša i da možda dežuraju ovdje kao što dežuraju na Marjanu ljeti zbog požara. Isto dane, koja je bila na nekih 100-105 godina upravo iza vas, pred privatnu kuću, pred privatni ulaz. Ne znam iz kog razloga, nekakvo umjetničko rješenje u formi neke 2-3 sanduka, crna, koja su metalna, koja su nekakva valjda umjetnička igra, nekome bila, i to su mještani sami demontirali. Bager je zadnje dane htio ovo stablo zadnje iščupati, pa su mještani reagirali. I bager je zatrpao, tu nismo reagirali stari dio gdje je bio bunar, prva voda u mjestu, i umjesto bunara, kako je po projektu predviđeno, došlo je do betoniranja. Ono što je indikativno iza vas, se nalazi jedan stari izlog gdje su stajali svi podaci o gradilištu. I ko je investitor, ko je nadzor, konzervator, sve je stajalo na tome. Jer to je skinuto sinoć, nakon što se saznalo da će biti prosvjed. Dakle, ako su radovi završeni prije 2 mjeseca, šta je to značilo da i danas vi snimite? I ko je investitor, ko je izvođač, ko je konzervator, ko je nadzor, ko je projektant i tako dalje. To je jako indikativno. Kaže da je 20 sati prije ovog prosvjeda neko s to skinuo. Ovdje ovo je povijesna jezgra, ona ima neku svoju priču, ona ima neku svoju, kako bi to nazvao. I ovdje su se ljudi i družili, i igrali, i pričali, i trgovali. Tu su vam čak i šentade od kamena. Jednostavno, mi ne razumijemo zbog čega došao beton. Zato kažem, ako nastavimo ovako, betonirat ćemo sutra gospodskom moriju, betonirat ćemo putak. Ne znam, betonirat ćemo onda cijelu povijest. Što tražite vi ovim prosvjedom? Ovim prosvjedom tražimo da se regulira odvodnja oborinskih voda, da se bar trg vrati u kamen kako su svi gradonačelnici do sada obećavali, da se vrati štandarac koga trenutno nema, koji je navodno na pjeskarenju, ali tako su iskinuli isto i metalni ovaj stari ovaj feral, pa je tako 4 godine još nije vraćen. Da se vrati voda gdje je bila i da se u formi kamen. Da? Dakle, to su neke osnovne postavke koje bi svaki pametan čovjek, koji čak i ne mora biti iz ovog mjesta, ima svoj život svojim prostorom konstatirao. Imali nekakvih svojih aspiracija, ambicija da to urede, nisu smjeli u svom zatvorenom prostoru ništa napraviti bez da konzervator dao odobrenje. I niko ne smije kantu betona da bi sve ove kuće zabetonirali. Tako da ovo smatramo kao uvredu i za mjesto, i za grad, i za mještane. Napravljeno je bez empatije i bez da je struka ovdje dala neku povijesnu estetiku, da spoji arhitekturu, povijest, empatiju, stanovništvo, šta se ovdje događa, od čega se živi i kako se ovaj suživo s ovim prostorom. Zadnje, sve ove ulice su nam imale sa strane odvodnju kišnice u formi kamenog žlijeba, danas je to sve zabetonirano. Isto tako, ovakav trg, 1200-300 metara odavde, u Kaštel Novome, isto se zove Brce, Kaštel Novi, i ono je u kamenu, a ovdje je beton.
Ste se već obraćali gradonačelniku Ivanoviću, što on kaže? Direktno ne, indirektno smo preko komunali imali neke kontakte, međutim pre veliki broj ljudi se uzbukao i onda smo odlučili da skupljamo peticiju koja se skuplja tu u kafiću Gajo i onda će za nekih 7-8 dana će popratiti dopisom kojim idemo prema Ministarstvu graditeljstva, prema Ministarstvu kulture, prema gradonačelniku, odnosno gradu Kaštela, ide prema županiji i prema konzervatorima. Onda smatram njih prije svega su prvi morali reagirati, a ne da bar zadnji, ali oni se reagirali nikako. Grada Kaštela, županijski liječnik, predsjednica županijske skupštine, a budući da sam Kaštelanka, staroselka i da je tu kuća mojih djedova i pradjedova, jako me boli i smeta način na koji su se odnosili konzervatorski odjel, odnosno Ministarstvo kulture, prema samom ovom brcu. Znači, ovaj brc je trebao biti popločen i to je trebalo biti u projektu i sve ove radnje što je kolega govorio da se ne ponavljam. Ono što treba naglasiti da je konzervatorski odjel iz Trogira trebao vršiti arheološki nadzor, a ujedno i nadzor nad svim radovima. A kako je vršio, imate priliku danas vidjeti da to nije popločeno, nego da je to betonirano. I neko treba za to preuzeti odgovornost. Smatram da se ja isto, mi jeli, ne možemo napraviti nikakve oluke. Dakle, vi da želite staviti oluk, ne možete staviti. Onaj ko je projektirao, odvodnju, zaboravio je da sva kišnica, sve odvodnjske vode, sa krovova, znači ukupna površina krova završava na ulici. Inače se obično računa površina trga, ulica i tako dalje, da je to odvodnja koja bi trebala pokriti. Ovdje se radi o 4 puta većoj površini krovova, odnosno na ovu proporciju, što je nemoguće da ovo sve skupa pokriti. Bolje nego da je zemlja, ali ovdje ima milijun problema. I ono što je mene posebno zasmetalo, možda ga nije ni vidio vas koji ovdje često prolazite, na mome staklu koje je kilavo na ovom dućanu je stajala velika ploča za podacima gradilišta. Ona je kad se saznalo za ovaj prosvjed demontirana jučer. U međuvremenu su 3 puta mijenjali projekat, ali najvjerojatnije to ne mogu tvrditi, projekat nema veze s građevinskom dozvolom, što znači da je rađen ilegalno i da ovdje bi trebalo čak intervenirati. Toba pa ako dođe na kata, ja staviš u gavan, ja nekako. Naši radili ovo, zabetonirati cijelo što se. Pokušamo ispraviti što se može ispraviti, neke stvari se više ne radi. Eto, hvala vam. Uložilo se preko 100.000 kuna za renovirati peškariju da bi se nakon godinu i pol dana zatvorila zbog neispunjavanja minimalnih tehničkih uvjeta i normalno vlast preporuča da idemo u privatne ribarnice. Jel to nekome nešto se pogodio ili ne znam. Uglavnom, nemojte misliti da je moj interes, ja ću potpisati da nikad više ne dođe na tu peškariju, ali i dalje ja vas i molim i ja ću se podržati. 8 obrti je potjerao iz ove peškarije. Nama je tisno, Isto tako, i oni imaju sluha, ali na način... Sad recite mi, gdje vi sad idete kupiti ribu? U bilo koji. Još ti nešto reći, jer kad se... Štalija, znate svi da je bila dvosmjerna ulica. Cijeli život. Znači, od jardina do palaca. Nekome je palo na pamet i da to bude jednosmjerna ulica. Znači, započu apoteku, reću ja ili bilo koju dalje 500 metri, moramo ići u Lušić, ima ljudi koji su bolesni i nemoćni i žene sa malom dicom, ljudi koji ne mogu započu kupiti 5 ili kupiri, stari čovjek ne može doći na noge u ribole kupiti.